Uprava policije MUP-a Županije Posavske je u oblasti kriminaliteta na području županije u prvih 9 mjeseci ove godine evidentirala 168 kaznenih djela, 51 više u odnosu na isto razdoblje prošle godine, pri čemu se najveći broj odnosi na teške krađe. Dokumentirano je i 18 kaznenih djela iz oblasti zlouporabe opojnih droga, gdje je također zabilježeno povećanje za 15 kaznenih djela. Treba posebno istaći da su svojim pojačanim postupanjem, a u vezi sa zlouporabom opojnih droga, policijski službenici pronašli 129 stabljika indijske konoplje, postrojenje, odnosno laboratorij za uzgoj marihuane, te oko 21.500 konvertibilnih maraka koje potiču od prodaje opojnih droga. A sveukupna vrijednost zaplijenjene opojne droge za prvih 9 mjeseci na crnom tržištu uvelike premašuje vrijednost od 100.000 konvertibilnih maraka. Također, povećan je broj i kaznenih djela vezanih za nedopušteno držanje oružja i eksplozivnih tvari, a koja se često otkrivaju tijekom pretresa vezanih za opojne droge. Dakle, dobar dio ovog povećanja kaznenih djela u odnosu na isti razlog prošle godine odnosi se i na pojačanu otkrivačku djelatnost policije. Što se tiče javnog reda i mira, evidentirano je 216 prekršaja, dok ih je u usporednom razdoblju obrađeno svega 88. Razlog broja tog povećanja u odnosu na isto razdoblje prošle godine u najvećoj se mjeri odnosi na kršenje mjera naloženih od strane nadležnih stožera, kao što su kršenje policijskog sata, ugostiteljski objekti i sl. Dakle, ovo povećanje je uglavnom zbog pandemije koronavirusa i svih mjera, odnosno provjere policije i nadzora mjera koje nalažu nadležni krizni stožeri. Kada je u pitanju stanje prometne sigurnosti, ukupno je evidentirano 5234 prekršaja. Po pitanju prometnih nezgoda zabilježeno je poboljšanje u odnosu na prošlu godinu. Evidentirano je 120 prometnih nezgoda, što je manje za 9 nezgoda u odnosu na isto razdoblje prošle godine, a ono što su posebno zadovoljni, smrtno stradala je samo jedna osoba, što je za 5 manje u odnosu na prošlu godinu. I ova jedna, mislim i kad jedna osoba strada, to je tragedija, ali svakako je to mnogo bolje ako je to što manje. Tako da je u prošlom razdoblju 9-mjesečno smrtno stradalo 6, a u ovom svega, odnosno, jedna osoba. Što se tiče migrantske krize, u 9-mjesečnom razdoblju evidentirano je 88 migranata na području Županije Posavske. Nismo pogođeni još uvijek migrantskom krizom, dakle taj broj nije zabrinjavajući. Međutim, bez obzira na to, uprava policije je sačinila plan mjera i aktivnosti u smislu na sprečavanje eskalacije migrantske krize. Pa se i po tom pitanju provodi niz preventivnih mjera u smislu sprečavanja krijumčarenja, nelegalnog izdavanja objekata za migrante, kao i sve druge mjere koje bi preventivno djelovale na veći priliv migranata. Unatoč epidemiološkoj situaciji i smanjenom broju službenika zbog mjera samoizolacije, održano je zadovoljavajuće stanje sigurnosti te je u nekim segmentima i poboljšano, kazali su upravi policije MUP-a Županije Posavske.